Ona kružnica u kojoj nam se čini da se nebo sa zemljinom površinom sastaje zove se obzor ili horizont. Onaj dio zemljine površine što ga naš obzor zatvara zove se obzorište. Mjesto gdje mi stojimo naše je stajalište. Čim promijenimo stajalište, promijenili smo i obzor. Što je naše stajalište više, to je daljina dogleda i površina obzorišta veća.